sada i ovdje ističem svoju kandidaturu za dogradonačelnicu grada Zagreba ispred platforme Zagreb je naš, sa najvećom željom da se promovira i gradi nova politika koja će zajedno sa građanima, koja će se zajedno sa građanima boriti za pravdu, za jednakost, a protiv korupcije, protiv nepotizma, protiv klijentelizma i protiv sustava političke podobnosti. Naravno, polje kulture je ono koje zaista dobro poznajem. Zagreb je naš će uvesti u to polje samostalnost vođenja kulturnih institucija bez pritisaka iz gradske uprave, što znači neće biti političkih kadroviranja i prisilnih zapošljavanja podobnih. Također nam je jako važna decentralizacija da kulturni sadržaji budu prisutni u svih 17 gradskih četvrti. Nadalje, izuzetno nam je važno podjednaki razvoj i podjednake mogućnosti kako za institucionalnu, tako i za nezavisnu kulturu. I naravno, kao što je poznato u svim evropskim gradovima, stare objekte industrijske arhitekture revitalizirat ćemo, obnoviti i predati kulturi i drugim društvenim sadržajima. Nalazimo se ovdje, kao što je Tomašević već rekao, ispred SDP-a, gdje smo prije 7 godina prosvjedovali protiv izdaje javnih interesa na Cvjetnom trgu i u Varšavskoj ulici, što je omogućio SDP, koji je dao Milanu Bandiću da rukovodi ovim gradom kao privatnim lenom, da radi doista sve što mu padne na pamet. Pa mi se pitamo, kao Kasije u Šekspirovom Juliju Cezaru, kojom se hranom taj Bandić hrani toliki da je narastao. I odgovaramo, hrani ga političkim interesima i SDP, i HNS, i HDZ, i HSLS. Svi oni zajedno na čelu sa SDP-om izdali su nas građane. Zagreb je naš je politička platforma koja će doista vratiti ovaj grad u ruke građana i novom politikom staviti Zagreb na mapu onih evropskih gradova u kojima je doista najpoželjnije živjeti.